da kaik go usted del gobierno Pozdrav dobri prijatelji. Evo nas uh, u još jednom videu. Ići ćemo sada odmah na početku videa izvući sretnog dobitnika, u dobitnicu. Mada moram odmah reći na početku videa da jako malo vas je komentiralo videe. Rekao sam da, da bi sudjelovali u nagradi, trebate komentirati videe. Dakle, još samo ovaj tijan će trajati nagrade. Potrebno je da budete prepatlik našeg kanala, da lajkate video i da napišete neki komentar. Međutim, malo vas to radi, tako da još će samo ovaj tijan to trajati i onda završavamo. Jer nema smisla da mi dijelimo nagrade, a vi da niste aktivni? Evo, ovoga idemo na video koji smo izabrali. Izabrali smo video Meme Combat, novi Meme Coin koji smo snimili. Ukupno je bilo samo 12 komentara. E, kopiramo ime videa. Idemo u YouTube Random Picker. Evo ga, Paste. E, filter Duplicate User. Jednog izvlačimo. Jednu osobu koja će osvojiti 40 dolara. Odnosno 40 tetera. Evo ga da vidimo koliko 12 i osvaja Matea Kralj ovo je njezin komentar čestitamo Matea javi nam se u komentare pošalji svoj volet na Binance Smart Chainu da možeš primiti teter kad vidimo tvoj volet mi ćemo ti poslati 40 etera, a tvoju wallet adresu ćemo obrisati tako da ne bude javna. I kad dobiješ e, nagradu, molimo te da napišeš onda u komentare da si primila da ljudi vide da si stvarno dobila nagradu. E, ok, današnja tema videa. E, jednostavna tema to je dakle. Komentiramo malo stanje tržišta, probat ćemo pred kratki video. E, došlo je malo do uzbuđenja u, posl u posljednjih dana, jel, Bitcoin je išao na 28.500, evo, možete vidjeti ovdje na čartu, Bitcoin je išao na 28.500, Sad se malo ispuhao, zašto? Pa zato što prodaju ljudi, ima ljudi koji su ga kupovali jeftinije, pa sad prodaju. Također i Ethereum je isto raso, Ethereum je išao do nekih, sad ćemo i do koliko Ethereum išao, Ethereum je išao do e, 1730 dolara, Evo sad je 1660, dakle mali rast, mali pad. U posljednjih 7 dana najveći rast ima Bitcoin Sveg. Nisam ispratio šta je s tim Bitcoin Svegom, zašto je toliko raso, koji je razlog, nemam pojma. A što se tiče Solane, evo ga, Solana ima nova partnerstva, ima nove dobre vijesti. Malo se googlajte, pratite kripto vijesti na našem kanalu pa ćete saznat. Tako da me ne čudi što je Solana krenula rast. Ja osobno imam Solane nešto, vjerujem u Solanu i mislim da je Solana odličan blockchain. Gala, za Galu sam isto snimio video na drugom kanalu, pričao sam o Gali koliko je zapravo dobra, koliko je važna, tako da ko hoće nek si pogleda video o Gali, samo kratko ću reći da Gala ima problem unutar sebe, taj jedan, da se oni prepiru, oko, naravno oko čega bi se prepirali ljudi nego oko sredstva, oko kojina i tako dalje, ali mislim da to neće dugoročno oštetiti ovaj projekt. Ovaj projekt je zaista velik, dakle to je jedna platforma za igre, tako da mislim da gala je dobra prilika isto za dugoročno. Od ostalih kojnova evo imamo rast do nekih 10%, Polygon Matic isto ima dobre vijesti, potpisali su neke stvari s Googlom i tako dalje, tako da evo ga, lagano se krećemo prema naprijed. Inače, prošli smo taj strašni deveti mjesec koji je uvijek povijesno bio loš, sad ulazimo u deseti mjesec koji je povijesno mm, gotovo uvijek bio zelen, tako da ćemo sve u svemu vidjet um, kako ćemo proći. Kažem, nema nikakvih ključnih vijesti, nešto se raspravlja o, o ETF-u i dalje i to je to. Eto, hvala na pažnji mi svidimo vidimo uskoro u drugom videu.